Blago narodu kojem je tako, blago narodu kojem je Jahve Bog. Psalam 144, 15. redak. Sretno ozračje u domu povoljno utječe na zdravlje. Dom u kojem vlada ljubav i u kojem se ona izražava pogledima, riječima i djelima, mjesto je na kojem anđeli rado borave. Roditelji, dopustite da sunčane zrake ljubavi, radosti i sretnog zadovoljstva obasjaju vaše srce. Dopustite da takav utjecaj zavlada vašim domom. Tako stvoreno ozračje bit će za djecu ono što su zrak i sunce za biljni svijet, jer će dati zdravlje i krepost umu i tijelu. Naučite svoju dušu radosti i izražavanju zahvalnosti Bogu na njegovoj velikoj ljubavi kojom nas je ljubio. Kršćanska radost prava je ljepota svetosti. Dok žalost i brige ne mogu izliječiti nijednu jedinu dušu, mogu učiniti veliku štetu, ali radost i nada, osvjetljavajući putove naših bližnjih, život su onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovu. Majka treba njegovati duh vedrine, zadovoljstva i sreće. Svaki napor u tome smjeru obilno će biti uzvraćen kao tjelesna dobrobit i moralni karakter njezine djece. Duh vedrine pridonijet će sreći njezine obitelji i uvelike unaprijediti njezino osobno zdravlje. Zdravlje mladih zahtijeva vježbanje, radost i sretno ugodno ozračje da bi se razvilo tjelesno zdravlje i skladan karakter. Bog želi da kao djeca svjetlosti njegujemo vedar i sretan duh kako bismo mogli dizati hvalu onome koji nas je dozvao iz tame k svojem divnom svjetlu. Obilje Božjeg mira, radosti i blagoslova želim vam svima u novom danu.